A sada, Vlada. Dobar vam dan, poštovani slušatelji i gledatelji, na početku još jedne emisije A sada Vlada. Naš današnji gost je Oleg Butković, ministar mora, prometa i infrastrukture. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i svim slušateljicama i slušateljima. Ministre Butkoviću, upravo ste obišli radove na Pelješkom mostu, sve su oči hrvatske javnosti pa već dugo uprte tamo. Možete li sad potvrditi, s obzirom na stanje na gradilištu, hoćemo li ove turističke sezone moći nesmetano do Dubrovnika bez da prolazimo granicu u Neumu? Da, u ponedjeljak smo zajedno sa predsjednikom Vlade obišli samo gradilište mosta. Nakon što je prošle godine u kolovozu spojena posljednja čelična konstrukcija, radovi idu svome kraju. To smo se mi i osvjedočili u ponedjeljak kad smo bili na samom gradilištu mosta. U ovom trenutku je još jedno desetak dana asfaltiranja i onda se kreće se u proces tehničkog pregleda samog objekta. Naravno, tu su i pristupne ceste. Ono što je u ovom trenutku jasno je da ćemo ići ove godine otvoriti most. Točan datum je teško sad u ovom trenutku još reći, jer sama procedura i tehničkog pregleda i dijela pristupnih cesta i samog mosta je proces koji će trajati nekoliko mjeseci. No međutim, ova turistička sezona, plan je da se most otvori i da naravno svi oni koji će dolaziti u Dubrovnik, u Dubrovačko-neretvansku županiju, na naše otoke Korčulu, od ove godine prometuju Pelješkim mostom. Bili srpanj negdje mogao srpanj biti? Srpanj je, početak srpnja je naš cilj. To uključuje sami most i naravno dio pristupnih cesta do čvora Prapratno, naravno, a onda će se ostatak, jedan manji dio pristupnih cesta koji kasni u ovom trenutku, koji uključuje i most Ston i dva tunela, jedan vijadukt, vrlo složena dionica, nekih 8 km, taj dio bi trebao biti do kraja, odnosno negdje u jesen ove godine. Ali moće se izbjeći Neum. Tako je. To je bilo. Most će biti u funkciji. Dobro, to nam je drago čut, naravno. To je velika stvar, naravno. Vlada ima 4 strateška projekta, to znate, velikih ciljeva, 4. Jedan je Pelješki most, to je naravno spajanje hrvatskog teritorija. Mi smo, evo, to sam više puta naglašavao, generacija koja ima tu privilegiju da ostvaruje taj projekt. Mnogi prije nas su ga i obećavali i projektirali i htjeli ga napraviti. Bilo je naravno i objektivnih okolnosti, jer naravno da je i članstvo Hrvatske u EU pripomoglo da uz pomoć europskih fondova isfinanciramo u 85% iznosu cijeli projekt. To nije samo most, to je i 30 km pristupnih cesta. Tako da evo, sve se nekako poklopilo i evo, na radost i naravno ljudi u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, ali svih oni koji dolaze u taj predivni kraj Hrvatske, će sigurno most biti funkcionalan, on ima nemjerljiv značaj i za gospodarstvo i za turizam i za sve ljude koji dolje žive. Ono gdje se još jako puno ulaže, to je riječko područje, to je i riječka obilaznica, odnosno zapravo spajanje tih terminala na autoput, a s druge strane i zagrebačka obala. Potpisivani su sad nedavno i sporazumi dodatni. U kom smjeru to ide i kad će Rijeka isto moći odahnuti da se konačno riješi one pruge po centru grada? Pa dobro, što se tiče same Rijeke i luke Rijeka, ali čitavog zapravo tog dijela, ne samo grada, nego i šireg prstena, Rijeka je doživjela u posljednjih nekoliko godina veliku transformaciju. Znači, mi smo iz jedne situacije gdje smo imali činjenicu da prosperiteta i budućnosti pripremljenih projekata koji će garantirati povećanje prometa u luci Rijeka nije bilo prije 5-6 godina. Mi smo danas, evo, uz pomoć opet europskih fondova, Brajdicu, koja je gotov kontejnerski terminal koji će i ove, odnosno 2021. godine, imati povijesni rezultat, izgradili zagrebačku obalu, krenuli u gradnju ceste koja je ključna, D403, koja spaja zagrebačku obalu sa, naravno, sa mrežom autocesta, odnosno riječkom obilaznicom. Sa projektima na Zagrebačkoj obali i na Brajdici, koji su u iznosu od 136 milijuna eura
oko izgradnje i supra infrastrukture na samim terminalima. Ono što je bilo ključno u 2021. godini, potpisan je ugovor za Zagrebačku ogovor, ugovor o koncesiji sa jednim renomiranim svjetskim operatorom APM Terminalsom i Analogicom, što nam garantira zapravo da će promet u Riječkoj luci za nekoliko godina, to je stvar bio i ugovora i natječaja, biti veći nego što to u luci Koper. Znači, to je zaista jedna osmišljena vizija luke Rijeka koja prati i ove investicije koje se događaju, i to je nešto što nas veseli. To je s jedne strane. I s druge strane, Porto Baroš kao marina, buduća marina u samom centru Rijeke, koja je također vlada, odlukom vlade je dodijeljena koncesija zajedničkoj tvrtci ACI i Lursen, marina od 500 vezova, to je nešto što će promijeniti i vizuru i način života u Rijeci, vratit će Rijeku moru, tako da osim ovog teretnog dijela, elitna marina. I ono što nam je, ono što nam ostaje i što se naravno evo i nam slijedi u ovoj godini, potpisivanje ugovora za prugu Škrljevo Rijeka Jordani, koja će vezati prigradski promet, znači kompletno nakon cestovnog rješenja svih cestovnih projekata i željeznica prigradska u samoj Rijeci, i onda nizinska pruga koja je ključ svih, je li, projekt svih projekata nakon Pelješkog mosta, jer je ključna zbog, naravno, nalazi se na Mediteranskom koridoru. Sve su to zaista veliki koraci koji se događaju u Rijeci. I to je nešto što Rijeku pozicionira, mijenja. Ponavljam, teret koji nam se garantira na Zagrebačkoj obali, koji bio i uvjet natječaja, zajedno sa teretom na postojećem kontejnerskom terminalu Bradica, bi trebao biti 2025. godine preko 1 milijun TEU-a. To je nešto što smo sanjali prije nekoliko godina, ali evo, to je zaista realnost i mislim da trebamo i isto tako nastaviti dalje. Tu je dobra suradnja i sa gradom i sa županijom, bez obzira na političke opcije. Naravno, sve odluke, glavne odluke su donašane u vladi, i mi smo sve te velike investicije vodi država, ali evo, i suradnje sa lokalnom samoupravom ne bi mogli to sve realizirati. Evo, spomenuli ste željeznicu u kontekstu Rijeke, međutim transformacija hrvatskih željeznica zapravo je ono što bi trebalo obilježiti ovaj drugi dio vašega mandata, da to tako kažemo. Povlačit će se i veliki novac iz europskih fondova u tu svrhu. Dakle, možete li nam ukratko reći u kad će krenuti ta transformacija HŽ-a i koliko će ona trajati, s obzirom na sadašnje stanje koje je zaista loše? Je, pa dobro, opravdano je bilo. Nije Hrvatska mogla u isto vrijeme razvijati autocestovnu mrežu. Mi smo u ovom mandatu otvorili 3 nove zračne luke, Zagreb, Split i Dubrovnik. Diljem obale se grade luke. Znači, ne možete u jednom trenutku graditi sve i ulagati i u promet i u energetiku i tako dalje. Međutim, činjenica je da će u narednih 10 godina najveća ulaganja kad je riješ o prometnoj infrastrukturi biti u željeznicu. Iz nekoliko razloga. Prvo, ona je zapuštena, ona nije na onoj razini na kojoj bi trebala biti u Hrvatskoj. Drugo, europski fondovi uglavnom će financirati željezničke projekte, to najlakše prolazi, da budem najjednostavniji. I u tom smislu je već transformacija, velike investicije su krenule i na Mediteranskom koridoru i u ovom prigradskom dijelu grada Zagreba. Evo, mi ćemo ove godine otvoriti Zaprešić-Zabok, otvorit ćemo Savski Marov-Zagreb, otvorit ćemo Vinkovci-Vukovar. Znači, mi već puno projekata se već gradi. Ovaj dio prema Mađarskoj na Mediteranskom koridoru, kompletna dionica se gradi do same granice. Do kraja ovog mjeseca će HŽ Infrastruktura donijeti odluku o odabiru za početak prve faze gradnje pruge prema Rijeci, odluku o odabiru izvoditelja. Tako da nam se ovoj godini očekuje i gradnja te dionice. I s druge strane, ugovorili smo za 1 milijardu kuna opet uz pomoć europskih sredstava nabavku novih vlakova, čija će isporuka već krenuti krajem ove godine. Tako da, to je jedan proces koji je krenuo. Naravno, otprilike sad trenutno su ulagana oko 1,5 milijardu eura, a mi bi trebali do 2030. imati ulaganje oko 3,5 milijarde eura. To je veliki izazov, novaca ima. I tu sad treba učiniti zaista sve napore da, naravno, struka i HŽ Infrastruktura koja će provoditi te projekte, to su veliki projekti, dugo traju. Samo projektiranje, rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, ishodovanje svih potrebnih dozvola,
To jako, jako puno traje i sama provedba projekata u žalbi, da ne spominjem sad to sve skupa, ali uglavnom to je jedan složeni proces i veliki izazov, ali pokazali smo zapravo u ovim prvim godinama i članstva, evo i kroz Pelješki most, da možemo provoditi te velike projekte. Imamo mi problema velikih, kao i druge zemlje, nije to, ali smo zaista pokazali da možemo kao država provoditi. Bilo je skeptika koji nisu vjerovali da će jedna mala Hrvatska provoditi tako velike projekte, ali evo, vjerujem da naravno uz još veći angažman svih resora, to je zapravo zajednički rad svih resora, naravno promet je tu, kad govorimo promet, ali i energetika i tako dalje, sve je to vezano, tako da u tom smislu vjerujem da ćemo evo i kroz nacionalni program oporavka se planiraju određene investicije na koridoru, bivšem desetom koji ide prema istoku zemlje, tu prvu dionicu Dugo Selo-Novsko koju ćemo raspisati, također osigurana su sredstva. Tako da očekuje nas zaista velika, velika ulaganja, ali najviše u željeznicu. Kad se stavite u poziciju putnika koji bi rado putovali sa vlakovima, kad će oni vidjeti prve promjene? To ovi, znači ovi, nove vlakove i brže vrijeme putovanja. Evo, ovi oko Zagreba, putnici koji gravitiraju Zagrebu i sa zapada i naravno s istoka, će to osjetiti već ove godine. Uh-huh. Naravno, tako da će ovaj prigradski promet, koji je zapravo u putničkom smislu ekonomski najpozitivniji, da tako kažem, jer ljudi, naravno, najviše ljudi je koncentrirano na Zagreb, tako da će u tom dijelu već ove godine biti određeni pomak, otvorit ćemo ove dionice i tu će se i povećati brzine i udobnost i novi vlakovi, tako da polako to ide, ali evo, vjerujte mi, ide to jednim dobrim smjerom. Hoće li to pratiti i restrukturiranje Hrvatskih željeznica kao poduzeća? Hoće, to je neminovan proces da se naravno i sam sustav željeznice mora prilagoditi novim standardima, novom vremenu. Mi smo još uvijek u određenom dijelu, kad govorimo o tim tvrtkama, u onom vremenu koje je iza nas, ali dobro, to je jedna prilagodba, to je jedan proces i naravno da će restrukturiranje tih tvrtki biti nešto što će se paralelno voditi kao proces. Koliko možemo uhvatiti korak i u ovom kargo dijelu prijevoza koji znamo da je najisplativiji, ili će to zapravo biti priča koja će biti povezana sa izgradnjom Rijeke? Što se tiče kargo prometa, on i za vrijeme korone on nije padao. I tu nismo imali nikakvih udara, da tako kažem, jer je teretni promet, porast je prometa i u Rijeci, evo ponavljam, tako da će kroz godine koje dolaze povećanjem tog tereta biti sve više posla za kargo prijevoz. Tako da u tom smislu HŽ Kargo kao još jedini državni operater, jer u Hrvatskoj ima tu puno i privatnih koji su također prisutni, što je dobro je da postoji konkurencija. Mm-hmm. Ali HŽ Cargo će u ovoj godini proći jedan proces ponovnog restrukturiranja i pripreme za jedan novi korak, novi iskorak, a to je naravno i pronalazak strateškog partnera, jer budućnost na ovaj način na koji sad on funkcionira i kako funkcionira, bez obzira što on još uvijek 40% prometa drži pod svojom, u portfelju ukupnog prometa teretnog u Hrvatskoj, u odnosu na druge operatore, ali će, ponavljam, restrukturiranje i svježi kapital nešto što je krag u ovom trenutku prijeko potrebno. Rekli ste u ovoj godini, znači, građani će u prigradskom prometu željezničkom moći osjetiti veću udobnost kroz nove vagone i veće brzine putovanja. Što su još projekti koji će biti gotovi u ovoj 2022. Da, mi smo u prošloj godini, možda evo to nisam naglasio, mi smo otvorili puni profil Istarskog ipsilona. To je bilo uspajanje Pelješkog mosta, najveći zapravo događaj u prometnoj infrastrukturi prošle godine. I slijedi nam, vi znate da se druga cijev tunela Učka također radi. Mm-hmm. On bi trebao do početka 2024. biti, odnosno do početka 2024. gotov. S tim da nam ostaje taj još onda dio od tunela do Matulja koji se također projektira. To ćemo ubrzati, pokušati do kraja 2024. u cijelosti završiti Istarski ipsilon. U ovoj 2022. otvorit ćemo 5C koridor. Znači, do Belog Manastira, tih 20 km nove autoceste, to bi trebalo negdje u ljetu biti gotovo, zajedno sa obilaznicom Belog Manastira i ostaje nam još tih 5 km i onda smo gotovi u cijelosti sa 5C koridorom svih 88 km kroz Republiku Hrvatsku i to nas očekuje ove godine.
S ove luke koje smo započeli u posljednjih nekoliko godina, nama su ulaganja u luke od negdje već bliže 2 milijarde kuna. Znači nema županije, nema otoka gdje se ne gradi riva, gdje se ne obnavlja lukobrane rive, izgrađuju novi. I polako ćemo i sve te projekte otvarati, to su sve manji projekti, međutim vrlo bitni jer mijenjaju i to mjesto i naravno zaštita akvatorija. Tako da ta jedna, ja je zovem inače renesansom na hrvatskoj obali, to ćemo i u ovoj 2022. bit će vidljivo puno novih riva, novih lukobrana i tako dalje. Tako da to je jedan kontinuitet jedne velikog investicijskog ciklusa u prometnu infrastrukturu koji će kroz ovu i sljedeće godine polako biti sve vidljiviji, tako da naravno najviše zahvaljujući, ponavljam, europskim fondom. Kada gledamo u iznosima, koliko zapravo smo do sada u ovom vašem dijelu uspjeli povući iz europskih fondova? Znamo da je Pelješki most zapravo povukao sav novac koji vam je u tom trenutku stajao na raspolaganju. Kažu drugi ministri da je vama možda lakše jer svaki vaš projekt je enormno velik, pa onda povuče odjedanput puno novaca. Da, ma dobro, sad gledajte, trenutna ulaganja u prometnu infrastrukturu su vam negdje oko cirka 25 milijardi kuna. Uh-huh. To je nekakvih, ajmo reći, 3,5 milijarde eura. Od toga vam je negdje 16 milijardi kuna, 16 do 17 milijardi kuna europskih novaca. Ovo drugo je koncesije, državni proračun i tako dalje. Tako da mi smo zaista u prometu uspjeli povući, ne, naravno, imamo mi još do kraja 2023. odraditi dosta toga kad govorim o ovoj financijskoj perspektivi, ali znate, u provedbi tih velikih projekata imate i velikih problema. Znate ono što kažu, malo dijete mali problemi, veće dijete veći problemi, tako vam je to i kod projekata. Imate zaista u provedbi tih projekata, ponavljano, od projektiranja do ishodovanja građevinskih dozvola, pa imate neko, ako imate više faza, pa provedba, pa žalbe, pa javna nabava i tako dalje, ali evo, dobro, mislim da smo zaista dosta učinili ovo posljednje vrijeme i ovo što nam slijedi u narednih 10 godina bit će puno posla, poglavito ove željezničke projekte, tako da tu ćemo morati ojačati se i ljudski, da tako kažem, stručno pojačati i HŽ infrastrukturu, naravno i HAC i u tom dijelu, tako da provedba tih projekata bude brža. A s druge strane, da se na razini vlade i kroz zakone i kroz određene stvari poboljša taj dio, jeli, da jednostavno neke stvari koje smo uvidjeli da možemo poboljšati izmjenom nekih zakona, pravilnika, da to i učini. Kada govorimo o ovim žalbenim postupcima, baš na primjeru Pelješkoga mosta, odnosno pristupnih cesta, se to najviše vidjelo, koliko je zapravo to usporavalo, taj žalbeni biznis, ako se kolokvijalno kaže. Jeste li uspjeli tu nešto izmijeniti da se zapravo to smanji na najmanju moguću? Da, u Pelješkom, ali ne samo na Pelješkom mostu. To, mislim, to je na svim. Da, na svim projektima. Pelješki most je najvidljiviji, još su ga mediji pratili. Ali to je kod svih aglomeracija, ne znam, kod svih tih velikih projekata, da imate činjenicu da vi nakon, na primjer, potpisivanja ugovora o bespovratnim sredstvima ne možete godinu dana ugovoriti neki projekt, čak i više. To je rezultat toga da se jednostavno žalbe događaju. Sad vi imate, naravno, vi ne možete nikome oduzeti pravo da se žali i to nije ni intencija izmjena zakona koja sada ide, jer to naravno ne smijete. Nego jednostavno tu zlouporabu žalbenih postupaka da netko osnuje firmu sa, ne znam, 20.000 kuna, da se ne bavi građevinskim poslom, a da se žali samo da kupuje vrijeme za nekoga ili da odugovlači. Ne znate koji sve ljudi imaju pobude i koji su im sve ciljevi, ali to bi trebalo izmjenama zakona sada koji priprema kolega Ćorić u Ministarstvu gospodarstva ipak te zlouporabe smanjiti na neki način, tako da vjerujem da ćemo tu napraviti određeni iskorak. No, nisu nikad problem opravdane žalbe ozbiljnih firmi koje se javljaju, međutim, zato to i zovemo žalbeni biznis, upravo kroz te male firme koje se osnivaju, čini se baš zbog toga. Da, čujte, bilo je i opravdani žalbi, da ja ne mogu sad generalizirati jer sve su bile besmislene, sve su bile zločiste. Vi imate i opravdani žalbe, mislim, to je jedan složen proces, tu imate toliko detalja, toliko stvari gdje ne smijete povrediti načelo jednakosti, pravednosti, ne znam, ne možete biti diskriminatorni prema nekome. Tako da tu ima zaista puno detalja
koje naravno na kraju prosuđuje Državna komisija za obavljanje postupka, koja je stvarno korektna i oni rade, imaju puno posla i imaju rok od 30 dana kad je riječ o europskim projektima da riješe svaku žalbu, puno je tih žalbi, tako da jednostavno uspjeli smo mi to sve skupa izgurati. Kad pogledam, puno je tu bilo nevera, da tako kažem. Jel? Kad goste u ovome studiju, neminovno je pitanje koje obično ovako ostavljamo kad krenemo već prema kraju emisije. Kad će naplatne kućice na autocestama u povijest? Kad kreće da. Elektronska naplata? Mi smo bili zastali s tim projektom. Naravno, došla je korona, pa nam je došlo su financije u problem. Pali su jako prihodi Hrvatskim autocestama. Nakon što smo spojili tvrtke, evo sad je prošlo godinu dobro, dana. Dobro, ova sezona ih je izvukla. Ova sezona je bila bolja, međutim činjenica je da smo u protekle dvije godine bili zastali malo s tim projektom. Sreća u nesreći, pojavio nacionalni program oporavka gdje smo zapravo kandidirali taj projekt i tu ćemo 100% financirati novi sustav naplate. Nas u 2022. očekuje natječaj. Hrvatske autoceste bi trebali tamo negdje iza ljeta raspisati natječaj za novi sustav naplate cestarine. Nakon provedbe tog natječaja krenut ćemo sa novim sustavom. To očekujemo da bi trebalo biti negdje po ovim procjenama 1.1.2024. Znači neće biti vinjete, nego se ide na elektronski. Na koji način će to funkcionirati? Pa, vjerojatno očitavanje registracije, elektronička vinjeta, da budem najjednostavniji, ali vidjet ćemo još u tom dijelu sada u pripremi samog natječaja. U svakom slučaju beskontaktni sustav naplate, jeli, tako da neće biti klasična vinjeta, ne. Kad onda računate da će moći po cestama pristajanje? Opet je natječaj, opet su žalbe, teško je davati tu obećanja neka, jer ja na te stvari ne mogu i ne smijem utjecati, ali da ćemo ove godine raspisati natječaj, da smo definirali i zaokružili financijsku konstrukciju, jesmo. Znači učinili smo sve što smo mogli, sad ćemo samo evo provedbom tog natječaja, pa kroz 2023. u početak 2024. Mm-hmm. Dobro, znači evo. Korona je odgodila ipak. Pa odgodila je u 2020. Pazite, i naravno 2021. je to bilo nešto bolje, su strašno pali prihodi. Vi znate da smo mi u čitavom procesu restrukturiranja, refinanciranja duga, zapravo napravili veliki posao i otvorili perspektivu HAC-u. Prvo da ne prodamo autoceste, da ih ne monetiziramo, a s druge strane da oni grade, evo i autocestu prema Belom Manastiru. Mi ćemo sad potpisati vrlo brzo, odnosno donijeti odluku odabiru za autocestu prema Sisku, jer nam je DEKOM to vratio. Znači ove godine krećemo izgradnjom autoceste prema Sisku. Da nismo bili u refinanciranju, restrukturiranju, HAC u zona zaduženja ne bi mogao napraviti jedan metar autoceste. Tako da sve je to bilo zaista dobro do pred koronu, ali evo, vratili smo se u 2021. i nadam se u ovoj 2022. koja će biti još bolja. I još jedno žarišno mjesto, naravno ne ovako sad zimi, ali ljeti, obilaznica Omiša i obilaznica kod vas Novog Vinodolskog. Da, obilaznica Omiša se gradi, ona je u završnoj fazi, da tako kažem, tuneli smo probili, to znate, s jedne i s druge strane, sad se počinje graditi most preko Cetine. Do kraja ove godine bi trebao biti gotov taj projekt. Ta multimodalna platforma koja spaja Omiš, Split, Solin, ona je zapravo jedini prometni projekt, to je 2,5 milijarde kuna koji će dobiti financiranje, sigurno financiranje od strane Europske unije. I to on će zapravo, jer on je u prometnom smislu najjači, da tako kažem, jer imate veliku količinu, imate dnevni promet u ljeti između Splita i Omiša 55.000 vozila. Znači, prijeko je potrebno u prometnom smislu najpotrebniji to projekt, tako da će ovo jedna faza obilaznica Omiša koja se gradi. Nastavljamo sa cijelim projektom u sljedećoj financijskoj perspektivi, a što se tiče obilaznice Novog, ona je ugovorena i očekujemo izdavanje građevinskih dozvola za koji dan i početak radova. Mm-hmm. Ministre, tu ćemo morati stati. Još samo za kraj jedno političko pitanje. Otvorila se afera oko HNB-ovih čelnika i trgovanja vrijednosnim papirima. Kako se vama to čini? Kako vi to komentirate? Teško mi je govoriti. Nemam dovoljno informacija. Naravno, to je sa stvar nekakvih izvida i provjera. Je li nešto zakonito, nije zakonito. Je li netko nešto smio napraviti, nije. Teško mi je iz ove pozicije o tom komentirati, to je ipak stvar da nekih drugih institucija koje će to provjeriti. A čuli smo jučer objašnjenja i guvernera, tako da vidjet ćemo. Hvala vam lijepa na gostovanju emisija Sada Vlada. Hvala vama. Poštovani slušatelji i gledatelji, s nama je bio ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković. Ja sam Elijana Čandrlić-Glibota. Ostanite i dalje uz HRT.
A sada Vlada.